Podizanjem šatora, druženjem i dodjelom zahvalnica u Velemeriću je obilježen završetak logorovanja koje je organizirao odred izviđača Vladimir Nazor iz Karlovca. Uz domaćine na logorovanju su sudjelovali izviđači iz odreda izviđača Spajder iz Duge Rese, Tino Lorenzetto iz Rovinja i Franko Pan iz Ogulina. Bilo je ovo prvo samostalno logorovanje karlovačkih izviđača nakon što su osnovani prije 4 godine. Karlovački odred izviđača Vladimir Nazor potomak je nekad poznatog odreda izviđača koji je najpopularniji bio 80. godina prošlog stoljeća. Boravak izviđača u prirodi na nedavno održanom logorovanju omogućila je Karlovačka udruga Turbina promjena, koja je ekovolonterski kamp u Plaškom organizirala u sklopu projekta Misli zeleno, radi zeleno, koji je financiran sredstvima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Izviđači su nekoliko dana boravili u prirodi, s time da su 10 dana proveli u Plaškom i 5 dana u Rovinju. Za kraj su u Velemeriću postavili šatore i pokazali što su naučili na logorovanju. Ovo su šatori koji smo uzeli, to jest posudili iz doma Vladimir Nazor, na čemu smo im jako zahvalni, a sami ovi šatori bit će postavljeni od 25. do 30. ovog mjeseca na terenu Muljava. Na Muljavi će biti održana viktorijada na kojoj će u 4 dana logorovanja sudjelovati oko 120 izviđača. Na teren Muljava dolaze 5 općina, općina Topusko, općina Gvozd, Vrgimost, Krnjak i Barilović. A odred izviđača Vladimir Nazor sa odredom izviđača Spajder daće ovoga logističku i stručnu pomoć. No usprkos trudu i želji izviđača da uskoro stvore i županijsku organizaciju izviđačkih odreda, izviđači nisu kao što su nekad bili. Popularnost odreda bila je mnogo veća u bivšoj državi, kad je gotovo svatko želio postati izviđač. Ljestvica je jako visoka postavljena u korist, ajmo ga tako nazad, bivšeg sistema. Znači, više je bilo djece, slobodniji je bio pristup djeci, lakši je bio rad nego danas. Danas to iziskuje dosta papirologije, dosta šumskih škola, stručnih predavanja, seminara. A i nas nije bilo u Karlovcu 20 godina, nismo postojali, tako da su neke druge vanškolske aktivnosti uzeli svoj dio naših članova. A što uopće rade izviđači na logorovanjima, ispričao njihov načelnik, pozivajući zainteresirane da im se priključe. To je opće poznato, znači to je kompletno poznavanje flore, faune, preživljavanje u prirodi, živjeti sa prirodom, znači raditi danas da bi se idućim pokoljenima ostavilo ipak nešto čišće i tako. A drugo, mi smo tu uvijek, družimo se, pjevamo, takmičimo se, idemo na zimovanja, ljetovanja. Uglavnom, pogno smo cijele godine. Za nas jednostavno nema nikad prestanka, uvijek radimo. Inače, viktorijada na Muljavi bit će održana kad je organizirano i zajedničko logorovanje izviđača u svijetu. Svi izviđači na svijetu u isto će vrijeme organizirati logorovanje i na taj način promovirati svoj rad.